Dragi slušatelji Radio Premir Međugorje, lijepo vas pozdravljamo u još jednoj oazi života. Ovakve teme kakvu danas planiramo imati ostavljamo uglavnom za dan života. Ali zar dan života nije svaki onaj dan u kojemu štitimo život i radujemo se životu, pa ćemo tako i ovaj dan pričati o jednoj zaista radosti života. S nama je Mihaela Krajina, Spličanka, majka sedmero djece, župljanka župe Presvetoga srca Isusova na Visokoj. Hvaljen Isus i Marija. Pozdrav Isus i Marija. Mihaela, čestitamo vam vaše sedmo dijete, curicu, koja je krštena zajedno sa svoje dvije nećakinje i to na svetkovinu Svete obitelji. Ove godine je to bilo 26. prosinca, dakle nedjelja između Božića i Nove godine, nedjelja blagdan Svete obitelji. A u nekih mjesec i pol dana dobili ste dvije unučice od svojih dviju kćeriju i svoju kćerku sedmo dijete. Pa kako je to sve bilo, kako ste primili tu vijest da ste u drugom stanju, a istodobno su u blagoslovljenom stanju bile i vaše dvije kćeri koje su već imale po jedno dijete? Prvo hvala na čestitkama i srdačan pozdrav slušateljima Radio Mira Međugorje. Pa evo, čast mi je da ste me nazvali i da ste se uopće zainteresirali za ovu priču životnu. Pa evo, ne znam odakle bi uopće počela, jer onako izmišljalo se puno tu emocija i zabrinutost i radost i onako strepnje iščekivanja od reakcija i tako. Ja sam prva shvatila da sam ja trudna, međutim netom nakon toga niti možda tjedan, dva, tri sam ja skužila da bi ova moja mlađa čer isto mogla biti trudna, međutim ja sam tu lukavo mučala i ona isto tako. I onda je na kraju proteklih nekoliko tjedana kad sam ja sa svojim mužom utvrdili 100% da će trudnoća i ostati sve i godine su i nekako morali ostaviti malo prostora da budemo sigurni da će ta trudnoća ići u jednom dobrom smjeru. Te smo im zapravo rekli, to je bilo onako i šaljivo i ne znam i ozbiljno i sa strepnjom iščekivanja reakcije. I oni su bili oduševljeni, iako kažem, ova srednja čer je već znala da je trudna i bilo je on je i sve skupa i čudno i njoj samo isto na kraju reći za svoju trudnoću, a ova starija čer je očekivala trudnoću jer je već imala djevojčicu od 4 godine i htjeli su drugu bebu. Međutim, kad smo nas dvi na kraju objavile da smo nas dvi trudne, ona onako pomalo je bila i tužna i razočarana. Rekla je, pa kao ispada da vi niste tile bebu, a ja jedina hoću, a nemam je. Međutim, za tjedan dana je ona nas zvala na video poziv jer živi u Zagrebu sa testom sa 2+ i to je bilo ono uhićenje nevjerovatno. Imate sedmero djece, Klara Pija je sedmo dijete, imate 47 godina života što ne moramo skrivati, jel tako? Ma naravno da ne, dobro ne punih, punih 46, ove godine ću imati 47 i 30 godina braka, na što sam posebno ponosna. Da, to vam sve od srca čestitamo i možemo reći kako su i naši hrvatski kardinali iz brojnih obitelji, recimo sluga Božji kardinal Franjo Kuharić, pa naš kardinal vrhbosanski nadbiskup Vinko Puljić su iz zaista brojnih obitelji. Kardinal Franjo Kuharić je 13. dijete u obitelji, čini mi se da je tako nešto, ali budući da je jedna supruga umrla, otac kardinala Puljića se oženio još jedan put, pa ih je još puno, puno više i čak majka kardinala Franje je dobila u još puno kasnijoj dobi svoje 13. dijete, eto našega slugu Božjega. Pa koliko god da možemo čestitati vama, evo dobri su uzori i ispred vas, no nismo sigurni bili sve žene u gradu tako lako prihvatile sedmu trudnoću u poodmakloj dobi. Kako je reagirala vaša okolina, kako sva druga djeca i kako i ove kćeri koje su bile udane već i trudne? Pa one su zapravo naučile na brojniju obitelj. Moja pokojna baba je rodila 9 djece, muževa mama isto njih je 4, moja mama, znači nas je isto 4, onda od zetova isto familije po 4 djece. Tako mi smo naučili na obitelji sa više djece, tako da nama ono to podnormalno, iako naravno vremena su drugačija, mislim društvo se mijenja i ta naša mladost, ta naša dica danas drugačije skroz razmišljaju. Njima je, ono, naučili su od mene da je
lipo imate dicu i da je to majčinstvo nešto prekrasno i da naravno uz to sve to nosi jednu određenu žrtvu, ali znale su, vjerovatno znaju da će imati još djece, tako da je njima to ovim starim udatim čerama bilo okej. Okay. Iako znaju reći nekad, evo moja devetogodišnja čer Gabriela, ona je sad prvopričesnica, rekla, pa mama, mi smo baš neka čudna obitelj, ono, jer u razredu su sve djeca sa jednim bratom, sestrom i tako, mislim, ono, nisu obitelji cjelovite, nažalost, i razvedenih roditelja i onda oni svašta, mislim, vide i čuju i propitkuju normalno. Tako da, bila je radost u konačnici, iako je ono, nakon, bila neobična situacija, kao mama i baba su trudne i ono, i sestre i tete i više se nije znalo ko će tu kome šta biti. A kakav odgovor dadnete, što kažete kćerki devetogodišnjoj kada vam postavi jedno takvo pitanje ili kako odgovorite na poglede možda onako dosta upitne začuđenih susjeda i prijatelja, poznanika? Pa je, bile su reakcije svakojake, od onih najviše, pa svaka čast, pa ja to ne bi mogla, pa moja Gabriela već zna da je život dar, da je život od Boga i da ga stvarno treba braniti, ono, od začeća doslovno tako i da se prihvaća svako začeto dijete i da je to nešto što je neupitno, znači ona već kao devetogodišnja djevojčica zna da je to tako, znači to je istina, to je za nju temelj i mislim da će to tako i ostati jer kad vi u dijete usadite jednu takvu istinu i spoznaju, onda nemate situacije koja, mislim, evo, vjerujem da srce uvijek progovori bez obzira na propitivanja i možda neke nenadane situacije kroz život. A susjedi, rodbina, uža, šira, bilo je svakakvih komentara. Ono, bio mi je najšaljiviji moj spekar koji je pitao, pa dobro, ne staj pravo ti meni reći, jesi to tila ili se to slučajno dogodilo? Tako da, evo. Ali mislim da ono na kraju život i taj radost. Ta radost života zapravo pobjedi, mislim, mora pobjediti. Predivno je čuti te riječi, no danas je živjeti u brojnoj obitelji i materijalno zahtjevno. Treba odgajati djecu, to je posebna zahtjevnost u duhu naše katoličke vjere, što nekako evo, vidimo kako ovi svjetski trendovi kamo vode, pa kako s tim izlazite na kraj i materijalno i duhovno? Pa bilo je kroz naš obiteljski život stvarno svakakvih situacija, eto nažalost i od rata, neimaštine i svega, duga je to, mislim veliki je to broj godina braka i obiteljskog života, tako da imamo svega iza sebe, ali u svakom slučaju mislim da je problem to društvo koje nam nameće to materijalno, tu potrebu za imati još, za imati ovo, za imati ono. Mislim da u dicu treba usaditi toliko toga nepotrebno i da na kraju krajeva to nas ne ispunjava, to je samo trenutak. Neka igračka ili neka, ne znam, patika, Adidas ili ne znam nija, može biti nemarkirana, tako da pokušavali smo, evo, i ja i muž kroz život se nositi s onim kako smo mogli. Kad smo im mogli priuštiti, mogli smo, kad nismo, znali su da se ne može, tako da i mislim da je potrebno dicu, mi smo našu učili nekako vjerovati u providnost Božju i osvjedočili su se oni puno puta kad nismo imali, kad nismo mogli, da postoje dobri ljudi koji će pomoći i oni kad su u prilici da daruju, da pomažu, evo. Mi smo sad, hvala Bogu, materijalno sređeni, pa onda oni vide i znaju kad mi dajemo i nosimo i poklanjamo i tako da jednostavno je potrebno kroz život naučiti i primiti i dati. Ovaj način života donosi i brojne negativne komentare na bolnice, na liječnike i tako dalje, a vi ste tražili izričito da se u mediju koji je objavio vijest o ovoj vašoj zanimljivoj novosti o krštenju troje djece, istodobno dvije unuke i jedna kćerkica, tražili ste da se objavi splitsko rodilište je mjesto gdje rade sjajni ljudi. Predivno je to čuti da netko tako lijepo hvali. Pa ja imam samo pozitivna iskustva, a mislim da bi svaka žena rodilja mogla, trudnica, to isto reći. Naravno da će se uvijek dogoditi nekakav trenutak slabosti, propusta i sve, ali mislim da u nama svima treba pronaći ono dobro. Znači, počevši od mene same koja će pružiti i primiti od onoga drugoga, pogotovo od liječnika ili medicinske sestre koja skrbi. Evo, ja sam mjesec dana i prije poroda morala biti, nažalost, u bolnici, pa sam poslije opet ostala, tako da imam iskustva s
stvarno najljepša i to su naši doktori, naše medicinske sestre, pogotovo babice koje donesu, koje vam pomognu donijeti to, taj život i to dijete na ovaj svijet, mislim da stvarno zaslužuju bez obzira na njihove slabosti. Trenutke, svaku pohvalu, evo. Ja sam baš zahvalna, jako, jako. A ova zahvalna žena i žena koja vjeruje u providnost je istodobno ne majka samo sedmero djece, nego i majka sina koji ima 29 godina i ima Down sindrom i ova najmlađa kćer rođena u rujnu, Klara Pija, također ima Down sindrom. Uz to, naša sugovornica Mihaela Krajina je začeta silovanjem i opet će reći Bog me htio. Pa možemo li kratko i o ovim nedaćama i kako kroz sve to prolazite? Pa eto, kako ste sami rekli, Bog me htio. Znači, to moje srce koje je raslo stvarno iz ljubavi prema Bogu i prihvaćanju dara života i onako u zrelijoj dobi, ono baš zahvalno to srce koje sam ja rekla, evo, to mogu posvjedočiti. Znači, nakon četvero djece ja sam tek onda spoznala koliko je zapravo to dar i koliko sam ja rekla Bože hvala ti za to, za moj dar života i za živote moje djece i moga supruga, naravno ljudi koji su usrećeni kroz život. Mislim da život shvaćamo onako doslovno, evo zdravo za gotovo, ali ne bi to smjelo biti tako. Ja sam kroz život eto, nekako, neću reći obilježena, ali evo, dato mi je da imam sve te nekakve situacije koje teške su, baš su onako i žrtva i treba znati se izboriti s tim. Naravno da sam ja imala slabih momenata i propitkivanja i sebe i Boga i nesnalaženja i naravno da sam sazrijevala. Nije isto roditi sa 17 i sa 46 i skroz je to drugačije. Tako da sazrije čovjek kroz te poteškoće i nauči prihvaćati i nauči biti na kraju i zahvalan. Sad u ovoj trudnoći sam kao i u prethodne tri odbila sve moguće pretrage prenatalne, međutim moram iskreno priznati da mi nije palo na pamet da će curica biti down jer kao to se ne može opet dogoditi. Ali evo, iz nekog razloga se dogodilo i ja sam rekla Bože prihvaćam, zahvaljujem i evo ti se proslavi kroz život naše Klare Pije. A i vas je prihvatio vaš očuh tako da ipak imate oca unatoč tomu što ste začeti silovanjem, pa ste ipak imali sigurno sretnije djetinjstvo nego biste ga možda imali u nekim drugim okolnostima. Pa sigurno, ja to nisam niti znala do svoje 28. godine i nisam to ni osjećala, tu razliku, znači priznata sam po rođenju odmah kao kćer svoga oca, znači ne znajući za tu istinu. Nažalost, evo, pokazalo se da je tako kako je i kroz život nekako sam osjećala tu nekakvu različitost, a nisam znala šta je to. I danas ta situacija nije rasvjetljena do kraja jer naravno nije se lako suočiti s tim, niti mojoj majci, niti otvoreno o tome govoriti. Tako da uglavnom zahvaljujem zato gospodinu jer sam rođena, jer sam opet odrasla i odgojena u okrilju obitelji i nisam osjećala ono da sam zakinuta za bilo šta drugo bez obzira na tu istinu. Naravno kad ste zrelija žena da preispitujete neke stvari, da vam bude žao, da želite nešto i popraviti možda i ne znam, otkriti i sve to, ali na kraju shvatite da je sve to skupa zapravo nevažno, nego da iscijelimo svoje srce i da nekako pronađemo tu radost života. Nosite ime Mihaela, ime Arkanđela, predvodnika nebeske vojske i pobjednika nad zlim, pa vjerojatno imate njegovu zaštitu i pomoć kada tako hrabro kročite kroz život koji nije bio baš jednostavan. Radujemo se s vama zbog toga i možda u nekoj drugoj prigodi možemo i šire razgovarati i više, a u ovoj vam zaista zahvaljujemo i želimo i dalje zaštitu vašega moćnoga zaštitnika Arkanđela Mihaela. Želite li vi još nešto dodati za kraj? Da, ja svako jutro čim otvorim oči stvarno da zovem Svetog Mihaela i njegovu moćnu zaštitnu molitvu. Pa evo, ja bi stvarno rekla da prihvatimo život, da prihvatimo dar života koji je od Boga i bez obzira pod kojim okolnostima i bez obzira kako teče taj naš život, jer život je radost. Pa pronađimo evo, svi zajedno tu radost u životu.
Pronađimo radost u životu. Život je radost, rekla nam je naša sugovornica Mihaela Krajina iz Splita, majka sedmero djece i baka četvero unučadi. Zanimljivo je to da je na blagdan Svete obitelji zajedno sa svojim dvijema kćerima krstila kćeri. Dakle, ona je krstila svoju kćer Klaru Piju koja je rođena u rujnu, a u listopadu je jedna njezina kćerka rodila mjesec dana nakon što se rodila Klara Pija, a potom nekih 20-ak kasnije rodila je i druga kćerka i napravili su zaista predivno slavlje u župnoj crkvi Presvetoga Srca Isusova na Visokoj u Splitu, a nešto kasnije čut ćemo i župnika te župe koji je krstio dvije nećakinje i jednu tetu, sve rođene u neka 2-3 mjeseca. Mihaela, hvala lijepa i želim vam zaista obilje Božjega blagoslova. Hvala i vama, svako dobro. A nakon što smo čuli sažetak, možemo reći, zanimljive priče Mihaele Krajina, čut ćemo i Don Božu Plazibata, on je župnik župe Presvetoga Srca Isusova na Visokoj u Splitu. Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli. Vazdaj si Marija, pozdrav vama i svim slušateljima Radio Međugorja Mir. Don Božo, znate što nam je rekla gospođa Mihaela Krajina na kraju kada smo završili razgovor? Kaže, zaboravila sam zahvaliti župniku, a rasplakao me je odmah na početku mise. Bio je očinski ponosan i kaže, nadbiskup nije mogao doći, tako da je bilo još draže da ste vi krstili tri curice. A kako ste vi sve to doživjeli i možete li nam vi kazati tu priču iz vašega kuta gledanja, pogled na ovaj dar života? Veoma sam bio dirnut samim dolaskom gospođe Mihaele u župni ured i kada mi je priopćila da bi ona željela krstiti svoje dijete, a ujedno da i njezine dvije kćeri krstu po svoje drugo dijete u našoj župnoj zajednici, to me jako dirnulo i obradovalo. U mene izazvalo radost. Radost zajedništva koja se očitovala najprije u obitelji Krajina, a koja se prelijela na obiteljsku zajednicu i što je i župna zajednica prepoznala i to osvjedočila svojim pljeskom. Moram priznati, na samom obredu krštenja za vrijeme svete mise nisam mogao izdržati do kraja svete mise radost i emocije, a da ne podijelim sa župnom zajednicom, stoga sam odmah na početku predstavio župnoj zajednici obitelji koje su donijeli novokrštenike i objasnio im njihove krvne relacije. Dakle, kod mene je ovaj čin izazvao i ponos i radost i zadovoljstvo i sreću. Zahvalnost dragom Bogu što još uvijek ima obitelji koje žive prirodni zakon spolnosti i koje su otvorene životu kao što je to obitelj Mihaele Krajina. I radostan sam što u tom duhu odgajaju svoju djecu koju im je dragi Bog podario i evo dragi Bog ih je nagradio da su istovremeno rodile i majka i dvije ćerke po svoje drugo dijete i zajednički donijeli svoju djecu prikazati gospodinu, darovati po sakramentu krštenja. Kada se život živi u zajedništvu s gospodinom i kada se prepušta da on po svojoj providnosti upravlja i vodi, onda nas obraduje i na ovakav način. A to je otvorenost životu obitelji Krajina i bez obzira što već imaju šestero djece, evo gospodin im je podario i sedmo dijete, malu Klaru Piju. Zaželio bih njima da i dalje odgajaju svoju djecu kao i do sada u
Božjem duhu, u duhu ljubavi, duhu obiteljskog zajedništva, jer je to bila velika radost za obiteljsko zajedništvo koja se, kao što rekoh, prelijela i na župno zajedništvo. Nadamo se da je župna zajednica, oni pojedinci u njoj koji su možda i drukčije razmišljali, jer ipak nije uobičajeno da se u jednoj gradskoj obitelji rađa sedmo dijete, i to u zreloj životnoj dobi i dobi braka, no taj primjer i pristup onih koji su tu prvi, dakle roditelja i ostalih obitelja, ali i vas kao župnika, mogao je promijeniti i razmišljanja onih koji su možda mislili drukčije. I vi ste, a i gospođa Mihaela, spomenuli riječ providnost. Providnost je možda nešto što rijetko sada spominjemo i na što smo pomalo zaboravili, a Gospodin je onaj koji trajno proviđa i brine se za sve. Ne moramo mi toliko brinuti, slažete li se? Da, u svakom slučaju to je Božji dar, Božja milost i, kao što vi rekoste, Božja providnost. U ovom današnjem mentalitetu, u kulturi u kojoj živimo, znamo da nije jednostavno biti otvoren životu, da je mnogo neprilika koje prate obitelji koje su otvorene životu, ali plivati uzvodno usprkos i mentaliteta i kulture, a oslanjati se na Božju milost i na Božju providnost, to je dar Božji. I dakako da mi svećenici možemo pozivati, naučavati, pokušati osnaživati svojim riječima na otvorenu životu, ali ako sami roditelji nemaju taj dar potaknut od Božje milosti, onda bih se usudio reći da je to sve nedovoljno. Stoga biti otvoren životu u ovoj kulturi i mentalitetu i svoju djecu odgajati u zajedništvu s crkvom, to je veliki Božji dar i milost, a to je istovremeno i Božji dar nama svećenicima, jer mi svećenici, župnici u pastoralu koji radimo sa obiteljima, radimo sa njihovom djecom, možemo biti veliki oslonac obiteljima koje zaista žele svoju djecu odgajati u vjeri, a tako i u zajedništvu s crkvom. Međutim, nažalost, kao što rekoh, ova kultura i mentalitet sve više udaljuje obitelji, pa tako i samu djecu od crkve. Tu su možda, dok se primaju sakramenti, bilo prve svete pričesti, bilo krisme, a kasnije ih nema. I mi svećenici smo nemoćni, čak bi upotrebio tu riječ, ako nemamo zajedništvo i potporu obitelji. A ondje gdje se susretnu obitelj i župna zajednica i svećenici, tu se onda očituje i rad i radost, i tu onda dozrijevaju plodovi. Zato obitelj Krajina je itekako primjer, a istovremeno i probudila, vjerujem, određene i savjesti, i na taj način obogatila župnu zajednicu kao i samu sebe, što je nju obogatio sam Gospodin darom života. Često osjetimo nemoć, mnoge poteškoće naiđu u životu, ali možda upravo vi ste spomenuli nemoć, pa upravo kada osjetimo tu ljudsku nemoć, trebali bismo biti oslonjeni na Božju svemoć i onda ne možemo ne uspjeti, slažete li se? Da, u svakom slučaju, to je, rekao bih polako, i utjeha nama svećenicima, kada radimo na njivi Gospodnjoj, kada se želimo darivati i da znamo da radimo ono što možemo, a da je Gospodin onaj koji blagosilje i koji će dati plodove. Bitno je da, posebno u radu sa djecom, u radu sa obiteljima, da ih nastavimo približiti zajedništvu crkve, pa da osjete blizinu Gospodina kroz molitvu, kroz sakramente, napose kroz sakramenat Euharistije, a onda život, nažalost, nikoga ne mazi i u životu
kada će gospodin svojom milošću providjeti da se vrate na temelje povezanosti s njim, na temelje duhovnosti, to je jedinstveno za svaku ljudsku osobnost, za svaku ljudsku obitelj. Ali što je bitno nama, svećenicima? Nama je bitno da nas ne zahvati određeno malodušje ili malaksalost, nego da njegujemo povjerenje u gospodina, znajući da on to sve blagosilje sa svojom milošću, sa svojom providnošću i da on vodi svakog od nas, jer je on darovatelj života svakome od nas. Hvala vam lijepa za sve što ste nam kazali. Hvala vama. Lijep srdačan pozdrav. S nama je bio don Božo Plazibat, župnik župe Presvetoga srca Isusova na Visokoj, kojemu smo evo i mi u ovoj emisiji zabilježili jednu zanimljivu podjelu sakramenta krštenja na blagdan Svete obitelji, kada je Splićanka Mihajla Krajina, koja je gostovala u prvom dijelu naše emisije, kada je podijeljen sakrament krštenja njezinom 7. djetetu, kćerkici Klari Piji, ali istodobno su krštene i njezine 2 unučice od 2 kćeriju, koje su zajedno s majkom bile trudne. Dakle, 3 krštenja, 3 curice u istom danu, nešto neobično, i hvala i gospođi Mihajeli, ali i župniku Don Boži što su bili gosti Oaze života, koju je tonski realizirao Anton Vasilj, uredila i vodila Višnja Spajić. I svi vas lijepo pozdravljamo do nove emisije za 7 dana u isto doba, radujući se daru života.